U Lovačkom domu Muljava sinoć je osnovana udruga branitelja i veterana vojne policije iz Domovinskog rata, podružnica Karlovačke županije. Inače, udruga u Hrvatskoj postoji već 10 godina, a Karlovačka podružnica izborom predsjednika Dražena Matičića postala je 7. podružnica u Hrvatskoj. Više od 30 članova broji novoosnovana udruga branitelja i veterana vojne policije iz Domovinskog rata, podružnica Karlovačke županije. Kao i u svakoj udruzi, cilj je pružiti podršku svojim članovima, ali i odati počast onima koji više nisu među nama. Možda bi trebali postaviti jednu spomen ploču u prostorije veleučilišta, ukoliko dogovorimo sa dekanom Karlovačkog veleučilišta, gdje je postrojba 70. bojna osnovana i boravila je 5 godina. Pomoć obiteljima, stradalnicima Domovinskog rata, to je naša dužnost. Uglavnom nikakve politike nećemo unositi u udrugu, nego samo voditi se svime onime što je stvoreno kroz Domovinski rat. Udruga na razini Hrvatske djeluje 10 godina, a okuplja više od 3700 članova. Udruga radi zajedno na raznim akcijama s vojnom policijom, a 2011. godine od hrvatske vlade dobili su vojarnu na Kustošiji, gdje je u planu izgradnja sportsko-rekreacijskog centra. To je zamišljeno da se bave sa adrenalinskim sportovima, to je penjanje na stijene, to je sve one stvari koje vojna policija u svojem stalnom radu ima. Znači, tamo će se koristiti i vojni policajci koji imaju sada. Mi sad imamo momentalno u nastavnom središtu u Dugom Selu centar za obuku službenih pasa koje momentalno obučava i iračke vodiče pasa i jedan je od najjačih svjetskih centara u obuci pasa. Znači, imamo tamo pse koje vojni policajci obučavaju za detekciju droga, za detekciju duhana, za detekciju eksplozivnih stvari i napadačke pse. Znači, to je jedan najveći centar. Mi jedan dio tih pasa koji tamo nisu zadovoljili neke uvjete, će koristiti naši za vodiče slijepih osoba i tako dalje. Kako svih ovih godina rade s djecom i ukazuju im na opasnosti od minsko-eksplozivnih sredstava, sportsko-rekreacijski centar bit će i pravo mjesto za obrazovne aktivnosti. Tako da djeca osnovne škole mogu prepoznati neku minsko-eksplozivnu stvar i da to ne diraju, da znaju šta je to i da znaju koga trebaju obavijestiti. Mi smo u prošloj godini skupili preko 600 kila eksploziva, što tromblovski mina u gradu Zagrebu, gdje ljudi drže to u vitrinama kao suveniri, što je vrlo opasno. Tako da ljude obučavamo o tome, svi ovi ljudi su imali ili imaju još uvijek certifikat da su ovlaštene službene osobe i oni znaju kako to raditi i kako obučavati ljude. Zašto to ne iskoristiti? To su sve mladi ljudi koji i dan danas mogu nastaviti dalje obučavati ljude da vide, pomagati i tako dalje. Nakon osnivanja Karlovačke podružnice udrugu još očekuje i formiranje u Sisku te Osijeku, gdje podružnica već postoji, ali potrebno je riješiti pravne stvari sukladno novom zakonu o udrugama.